Krenuli smo u ovu kampanju sami, jer druge i drugih nije bilo. Nakon prvih plakata, naše poruke postale su prepoznatljiv društveni apel za toleranciju i jednakost za sve. Uviđajući važnost naših nastajanja da širimo prostor slobode u društvu, pridružili su nam se mnogi. Znani i neznani. Od Čire Blaževića pa do običnih ljudi koje smo sretali obilazevši Hrvatsku. Zbog toga je naša lista prerasla u savez jednakih. Savez koji objedinjuje jedna jedina poruka. Za Srbe jednake u Hrvatskoj. Za Hrvatsku jednaku u Europi. U nedjelju budite dio ovog saveza.